Dobro večer. Poštovane kolegice i kolege, nakon sjednice predsjedništva, izjava će dati predsjednik stranke Andrej. Hvala lijepa, evo, dobro večer svima. Imali smo večeras prvu sjednicu predsjedništva i naših klubova nakon ovih blagdana, novogodišnjih i božićnih, i malo smo rezimirali sve aktivnosti u razdoblju od 19. prosinca, kad je bila održana zadnja sjednica predsjedništva, i naravno najavili neke bitne teme u političkom smislu i aktivnosti koje su pred nama sljedećih dana. Najprije smo izrazili žaljenje što je preminuo Ante Baković, jedan od utemeljitelja i nekadašnji, odnosno do prije dva dana, predsjednik Hrvatskog odbojkaškog saveza. Izrazili sućut njegovoj obitelji, prijateljima. Žao nam je, danas je napustio, uistinu mlad, tek u 56. godini života, i zahvalimo na svemu što je učinio i pridonio u radu stranke. Također, izrazili smo žaljenje što nas je napustio prošloga tjedna i gospodin Kolić, nekadašnji gradonačelnik Gospića, a i bivši ličko-senjski župan, također nakon teške bolesti, ali jednako tako po dubokom uvjerenju svih premlad. Razgovarali smo o aktivnostima koje su iza nas, nizu, ja bih rekao, vrlo konkretnih i dobrih pozitivnih bivanja. Savjet za Slavoniju, Pitomač i sastanak savjeta za Sjever koji se održao u Čakovcu, niz aktivnosti koji je bio vezan za formiranje nove vlasti u Bosni i Hercegovini, komunikacija sa HDZ-om Bosne i Hercegovine i činjenicom da će Borjana Krišto postati predsjedateljica vijeća ministara u kratkom roku, Hrvatica na čelu vlade u Bosni i Hercegovini, prilika za resetiranje odnosa s Bosnom i Hercegovinom i moj poziv njoj da jedan od svojih prvih vanjsko-političkih, ja se nadam, prvi vanjsko-politički posjet bude upravo u Hrvatsku. Naravno da smo razgovarali i o pitanju koje je najvažnije u političkom smislu proteklih dana, to je članstvo Hrvatske u euro području, u šengenskom prostoru, evocirali još jednom sve ono što smo uradili proteklih 6 godina, da Hrvatska ostvari ova dva strateška cilja dublje integracije, kada gledamo na sve aktivnosti koje su odnosile na aktivnosti vlade, relevantnih resora, pripremu, način zamjene hrvatske kune eurom, dakle otvaranje granica prema Mađarskoj i Sloveniji, sve je prošlo u najboljem redu. Mislite da sebi nešto zarađujete, državi i vladi koja je ostvarila velike ciljeve čini političku štetu, jer na sad ovi koji su pobjegli iz sabornice ili bili među posebno pametnima koji su glasali protiv sudjelovanja Hrvatske u vojnoj misiji potpore Ukrajini, evo mam, sad su nam se oni počeli javljati, solid pamet da nešto nije dobro. I tu je ta velika razlika. Dakle, vlada ne ide s time da unaprijed misli da je dio gospodarskih subjekata prevarant. Mi nismo tako odgojeni. Odgojeni smo da radimo dobro. I da očekujemo i drugih, od drugih da se tako ponaša. Pa mislim se tu radi nekakva fama o nekom dokumentu koji je bio raspravljen na jednom od niza radnih sastanaka koji su organizirani, ne da bi se unaprijedio proces obnove. Svaki doprinos bilo kojega člana vlade ili nekog drugog dužnosnika koji ima za cilj da obnova bude učinkovitija i brža je dobar. Svima vam je zadaću, ja sam to rekao puno puta, radite na ubrzanje ovoga procesa. Je li nužno raditi neke, ne samo kadrovske promjene, nego možda institucionalne, što se tiče ustroja ministarstva, fonda, agencija, je li imate li u planu povlačiti tako neke potrebe? Sve ćemo vas obavijestiti. Dakle, moguća je centralizacija obnove. Sve ću vas obavijestiti kad procijenimo. Evo, može jedno pitanje. Komitetima, općinama, gradovima, županijama, domovima za starije, bolnicama, nevladinim udrugama. Imam druge mjere, nek pričekaju malo. Jel to može? Čovjek imaju vremena do petka da vrate cijene. Znači, rok im je do petka da vrate. Imaju vremena da vrate cijene. Može li to... Imaju vremena da vrate cijene. Može li to značiti, primjerice, širi obuhvat zakona koji se tiče ekstra profita? Ne mogu donijeti zakon na vladi, zakon donosi sabor. Ima da vi predložite, možda predložite. Pričekajmo petak. Imate li još nešto? Nema. Ako mi može još dva.